godine stvorili prvu virtualnu Hrvaticu. Završetak toga projekta otvorio je vrata novom, koji bi kreirao virtualne osobe s kojima se može razgovarati. Evo do kuda su došli u tom nastojanju. U prosincu prošle godine na Fakultetu elektrotehnike i računalstva u Zagrebu završen je Humanoid, projekt koji je rezultirao stvaranjem Reane, prve virtualne Hrvatice. Kako je svijet virtualnosti osobito zanimljiv i još nedovoljno istražen, taj je projekt postao uvod u novi još složeniji pod nazivom utjelovljeni razgovorni agenti. Utjelovljeni razgovorni agent je virtualna osoba koju vidimo na zastavu računala i s kojom možemo razgovarati svakodnevnim jezikom. Takav agent nam može pružiti razne usluge na najprirodniji mogući način, kao da pred sobom imamo stvarnu osobu. Naravno, tako nešto do sada još nije moguće, tako da govorimo zapravo o grani istraživanja koja teži ka ovakvom cilju. Za sada je na FER-u stvoren prototip koji demonstrira određene značajke budućih sustava. Za, recimo to tako, unos podataka čovjek tokom razgovora koristi najviše sluh i vid. Kod agenta te funkcije zamjenjujemo, odnosno možemo ih zamijeniti unosom sa tipkovnice, kao što je to slučaj u primjeru koji smo sada vidjeli. A pošto to nije baš naročito prirodno, možemo koristiti raspoznavanje govora, pa i analizu slike kojom se mogu uloviti, da tako kažem, geste, pa čak i emotivna stanja korisnika. Za izlaz podataka u razgovoru koristimo glas i gestikulaciju, znači kako lica, tako i tijela. Iako se čini jednostavnim, demonstracija koju smo vidjeli tehnički je prilično složena. Dakle, tekst koji korisnik ukuca se šalje na web poslužitelj koji iz svojih baza podataka, koristeći metode umjetne inteligencije, pokušava dati nekakav inteligentni odgovor na korisnikov upit. Zatim taj tekstualni odgovor koji dobijemo ulazi u sintezu, znači dio za sintezu govora, te se stvara glas govornika kao i potrebna animacija lica tog govornika. Nakon toga se ta animacija i generirani glas pomoću kompresija podataka i strujanja šalju mrežom prema korisniku. Animacija je nastala analizom prirodnih govornika. Pažljivim promatranjem stvorene su statistike o gestama koje se javljaju u govoru pri čitanju vijesti, o dinamičkim karakteristikama tih gesti, te o njihovoj povezanosti s osobinama teksta koji se izgovara. Spojući ovu analizu sa postojećim teoretskim znanjima gestikulacija lista, stvorili smo model ponašanja kojim se u odnosu na ulazni tekst generiraju geste lica. Pritom se iz sinteze govora dobivaju podaci o pojavi pojedinih glasova u vremenu, iz čega proizlaze pokreti usana za govor. Kada se sve to poveže u jednu cjelinu, dobivamo potpunu animaciju lica govornika. Naravno, nastavljamo raditi na postojećem modelu kako bismo poboljšali prirodnost gesti. Pritom je najteži problem ljudski mozak i sve ono što se u njemu događa tijekom običnog razgovora. Kod agenata je to uvijek neka vrsta umjetne inteligencije koja na osnovu tih ulaznih podataka stvara izlazni govor i eventualne geste. Sva ova spomenuta područja su izuzetno složena, tako da je sklapanje jednog utjelovljenog razgovornog agenta zaista težak problem. Za sada svi ovi agenti govore isključivo engleski jezik, a hoće li naučiti i hrvatski? Većina istraživanja na ovom području širom svijeta je za sada na engleskom jeziku, što znači da je iz engleski jezik najlakše doći i do pojedinih alata koji su nam potrebni, kao što je na primjer sinteza govora i raspoznavanje govora. Mi radimo na alatima koji će nam pomoći u lakšoj izradi sadržaja za hrvatski jezik, a u međuvremenu smo zapravo već izradili dosta hrvatskih sadržaja koristeći se, da tako kažem, trikovima. U sklopu znanstveno-istraživačkog projekta koji smo upravo predložili Ministarstvu znanosti, obrazovanja i športa, planiramo napraviti sustavnu analizu mogućnosti korištenja postojećih alata za hrvatski jezik i odgovarajući plan razvoja. Hoćemo li u bližoj budućnosti moći s agentima razgovarati i na hrvatskom? Ja sam Reana, prva virtualna osoba koja govori hrvatski jezik. Stvorena sam na Fakultetu elektrotehnike.